Antologija čitanja riječi svemogućeg Boga. U vjeri se čovjek mora usredotočiti na stvarnost. Obavljanje vjerskog obreda nije vjera. Koliko se vjerskih običaja pridržavaš? Koliko si se puta pobunio protiv Božje riječi i pošao svojim putem? Koliko si puta Božju riječ proveo u djelo zato što si zaista obazriv prema njegovu bremenu i nastojiš ispuniti njegovu volju? Trebate razumjeti riječ Božju i suglasno tome provoditi je u djelo. Budite principijalno u svim svojim postupcima i djelima, premda to ne znači da se pridržavate pravila, niti da radite nešto protivno svojoj volji samo da biste ostavili dobar dojam. Naprotiv, to znači provoditi istinu u djelo i živjeti prema riječi Božjoj. Samo je takvo postupanje po volji Bogu. Svaki postupak koji je po volji Bogu nije pravilo, već je provođenje istine u djelo. Neki su ljudi skloni na sebe privlačiti pažnju. U prisutnosti svoje braće i sestara možda će reći da su Božji dužnici, dok iza njihovih leđa zapravo ne provode istinu u djelo i ponašaju se sasvim drugačije. Nisu li oni vjerski farizeji? Osoba koja istinski voli Boga i posjeduje istinu jest ona koja je odana Bogu, ali se javno time ne razmeće. Takva osoba spremna je provoditi istinu u djelo kad joj se ukaže prilika i ne govori niti postupa na način protivan njenoj savjesti. Takav tip osobe pokazuje mudrost kad je to potrebno i principijelan je u svojim djelima bez obzira na okolnosti. Takav tip osobe može služiti na pravi način. Ima i onih koji često samo riječima iskazuju da su Božji dužnici. Dane provode namrštenog lica, pozirajući i pretvarajući se da su jadni. To je dostojno prezira. Kad bih pitao, možeš li mi reći kako si to dužan Bogu? Ostali bi bez riječi. Ako si odan Bogu, ne predstavljaj se lažno, već svoju ljubav prema Bogu pokaži kroz stvarno djelovanje i moli mu se iskrena srca. Svi oni koji se Bogom bave samo riječima i površno jesu licemjeri. Neki govore o tome da su dužnici Bogu svaki put kad se mole i počnu liti suze svaki put kad se mole, čak i ako ih Duh Sveti nije ganuo. Takvi su ljudi obuzeti vjerskim obredima i predodžbama. Žive prema takvim obredima i predodžbama, uvijek vjerujući da su ti postupci Bogu po volji i da On iskazuje naklonost prema površnoj pobožnosti ili suzama, žalosnicama. Kakvo dobro može proizaći od takvih nerazumnih ljudi? Da bi pokazali poniznost, neki glume ljubaznost kada govore u prisutnosti drugih. Neki su namjerno ponizni u prisutnosti drugih, ponašajući se kao onemoćala janjad. Dolikuje li takvo ponašanje narodu kraljevstva? Narod kraljevstva treba biti pun života i slobodan, nevin i iskren, pošten i drag, te živjeti u stanju slobode. Treba imati integritet i dostojanstvo i biti u stanju svjedočiti kamo god ide. Takav narod vole i Bog i ljudi. Početnici u vjeri previše dijela usmjeravaju prema vanjskom svijetu. Oni najprije moraju proći kroz razdoblje obračuna i biti slomljeni. Ljudi koji duboko u sebi vjeruju u Boga izvana se ne razlikuju od drugih, ali njihovi postupci i djela vrijedni su hvale. Jedino se za takve ljude može reći da žive prema Božjoj riječi. Ako svaki dan raznim ljudima propovjedaš evanđelje u nastojanju da ih dovedeš do spasenja, ali na kraju i dalje živiš prema pravilima i doktrinama, ti onda Bogu ne možeš donijeti slavu. Takvi su ljudi religiozne osobe, ali i licemjeri. Kad god se ti religiozni ljudi okupe,
Mogli bi upitati: sestro, kako si ovih dana? Ona bi mogla odgovoriti: osjećam da dugujem Bogu, a nisam u stanju zadovoljiti njegovu volju. A druga bi mogla reći: i ja osjećam da sam dužna Bogu i da nisam u stanju zadovoljiti ga. Samo tih nekoliko rečenica i riječi iskazuju podlosti koje su duboko u njima. Takve su riječi najgnusnije i izrazito odvratne. Priroda takvih ljudi u suprotnosti je s Bogom. Oni koji su usmjereni na stvarnost govore ono što im je na umu i otvaraju svoja srca u zajedništvu. Ne upuštaju se ni u kakvo lažno postupanje, ne iskazujući ni takvu uljudnost, ni ispraznu ljubaznost. Uvijek su neposredni i ne poštuju svjetovna pravila. Pojedini ljudi skloni su istupanju u javnosti do te mjere da to gubi svaki smisao. Kad neko zapjeva, oni zaplešu, pa ni ne primijete da im je riža u loncu već zagorjela. Takvi ljudi nisu ni pobožni, ni časni, te su odveć neozbiljni. Sve su to očitovanja nedostatka stvarnosti. Kad neki ljudi otvoreno s drugima dijele pojedinosti iz duhovnog života, iako ne govore da Bogu išta duguju, duboko u sebi čuvaju istinsku ljubav prema njemu. Tvoj osjećaj dugovanja Bogu nema nikakve veze s drugim ljudima. Dužan si Bogu, a ne ljudskom rodu. Što imaš od toga da drugima stalno o tome govoriš? Moraš dati važnost ulasku u stvarnost, a ne nekom vanjskom zanosu ili očitovanju. Što predstavljaju površna, dobra djela ljudi? Predstavljaju tijelo, a čak ni najbolji postupci, vidljivi samo izvana, ne predstavljaju život. Oni mogu pokazati jedino tvoju osobnu prirodu. Čovjekovi postupci, vidljivi samo izvana, ne mogu ispuniti Božju želju. Neprestano govoriš o svojem dugu prema Bogu, ali ne možeš obogatiti živote drugih, niti ih nadahnuti da vole Boga. Vjeruješ li da će ti tvoji postupci zadovoljiti Boga? Smatraš da su tvoji postupci u skladu s Božjom voljom i da su duhovni, ali su svi oni zapravo besmisleni. Vjeruješ da je ono što se tebi sviđa i što si spreman učiniti upravo ono što je Bogu milo. Može li ono što se tebi sviđa predstavljati Boga? Može li čovjekova narav predstavljati Boga? Ono što tebi ugađa upravo je ono čega se Bog gnuša, a tvoje navike ono su što Bog prezire i odbacuje. Ako se osjećaš dužnim, onda idi i moli se Bogu. Nema potrebe o tome govoriti drugima. Ako se ne moliš Bogu, već umjesto toga u prisutnosti drugih stalno skrećeš pažnju na sebe, može li to zadovoljiti Božju volju? Ako tvoji postupci uvijek postoje samo da bi se vidjeli, to znači da si krajnje sujetan. Kakvi su to ljudi koji čine samo površna dobra djela i lišeni su svake stvarnosti? Takvi su ljudi samo licemjerni farizeji i religiozne osobe. Ako ne odbacite svoje postupke, vidljive samo izvana, i niste u stanju promijeniti se, licemjerje će u vama još više rasti. Što je veće to licemjerje u vama, veći je i otpor prema Bogu. Na kraju će takvi ljudi zasigurno biti izgnani.